Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Današnji sat namijenjen je učenicima trećeg razreda srednje škole, a prikladan je i za učenike drugog razreda eksperimentalnog programa Škole za život. Na današnjem satu razgovarat ćemo o Zagrebu kao kajkavskom gradu, u sklopu teme Zagrebačke priče. Tijekom današnjeg sata slušat ćeš kontaktne radijske emisije, analizirati govore sugovornika prema smjernicama, istraživati o kajkavskom jezičnom substratu zagrebačkog gradskog govora, komentirati početnu tezu, služiti se strategijama slušanja u razumijevanju odslušanog teksta. Pripremite se za rad uz pribor za pisanje, bilježnicu, mobitel ili tablet ili računalo s pristupom internetu. Tijekom današnjega sata po potrebi zaustavi prezentaciju kako bi riješio zadatke. U temi Zagrebačke priče čitali smo književne tekstove o Zagrebu, upoznali smo Ilicu kako je vidi Nive Sopačić, analizirali Šenojino Zlatarovo zlato, Matoševu novelu Kip domovine leta 1880 i neke, pjesmu Grički top, pjesmu Nade Iveljić AGM, Zagrebačke špancirancije Zlatka Crneca, slušali šansone, hladno pivo. A danas se vraćamo živome gradu i njegovim stanovnicima. Prošetat ćemo zagrebačkim ulicama, slušati prolaznike i stanovnike glavnog grada Lijepe naše. Slušat ćemo na navedenoj poveznici Radio Sljeme. Evo nekoliko informacija o radiju. Radio Sljeme kao sastavni dio Hrvatske radiotelevizije jedna je od najslušanijih nekomercijalnih radiopostaja u gradu Zagrebu. S emitiranjem programa započela je 17. travnja 1953. godine. Najzagrebačkiji radio, iako se radio čuje u cijeloj središnjoj Hrvatskoj i pokriva 7 županija, popularan je zbog programskog usmjerenja u kojem središnje mjesto zauzima grad Zagreb. Radijska postaja prepoznatljiva je i po glazbi koju emitira. Puštaju se dosta često vječni evergreeni, no ne emitiraju se samo stari, već i suvremeni glazbeni brojevi. Na temelju fotografija i navedene poveznice, odaberi točan završetak rečenice. Zbog odabira fotografija i navedene poveznice na današnjem satu upoznat ćemo Zagreb pod A čitanjem, pod B govorenjem, pod C pisanjem i pod D slušanjem. Što misliš? Točno si pretpostavio ako si odabrao odgovor pod D slušanjem. A kako ćemo kvalitetno slušati? Tako što ćemo načuliti uši, odnosno usredotočiti se na slušani tekst, kontinuirano ga pratiti zbog razumijevanja, te oblikovati natuknice i vlastite bilješke, prepoznavati glavne ideje tijekom slušanja, provjeravati značenje novih riječi, uočavati ključne riječi, izdvajati bitno od nebitnoga, postavljati pitanja radi provjere razumijevanja tijekom i poslije slušanja i naravno odgovarati na svoja postavljena pitanja. Također je dobro oblikovati svojim riječima tekst nakon što smo ga poslušali. Sve ove strategije pomoći će nam u rješavanju različitih zadataka na temelju slušanja. Na radijskoj postaji Radio Sljeme svake se subote rado čuje legendarni radijski televizijski voditelj Bojo Šiljak u radijskoj emisiji Dobri duh Zagreba. On na svoj šarmantan način vodi slušatelje na nostalgično putovanje Zagrebom. Suputnici su mu znani i neznani, vic i šala, zabava i glazba. Urednica emisije je Ivana Radaljac-Krušlin. Poslušajmo sada najavu radijske emisije Dobri duh Zagreba. Dobri duh Zagreba. Dobro, dobro staro Sljeme. Možeš li pretpostaviti temu emisije s obzirom na fotografije? O čemu će biti govora? Kakav bi naslov osmislio ovoj radijskoj emisiji na temelju fotografija? Svoje očekivanja zapiši u bilježnicu. Poslušajmo sada zajedno i provjerimo temu emisije.
Volim dugo spavati, nisam rano ranilac. Muka mi je kad se moram rano probuditi. I onda obavezno navijem budilicu. U posljednje vrijeme budilicu na mobitelu, naravno. Kad sam u hotelu, naručim buđenje. Međutim, to je zanimljivo. Uvijek, baš uvijek se probudim 2 ili 3 minute prije znaka budilice. I sad stvarno ne znam. Ne znam kako bi to objasnio. Nekada bi je bacio kroz prozor. Pa da, pjetao je bila kao neka prva budilica. I još uvijek ono na selu, ono jutro negdje, prasko zorje, pjetao kukuriće, ljudi se bude. Pa onda je negdje tu ulogu su imala i crkvena zvona, ne? Pa i danas isto imamo ono zornicu. I zapravo su ta crkvena zvona isto na neki način imala funkciju budilice. Jer mi stalno ono mislimo kao ljudi nekad su radili, ne znam, na polju, pa bi se lijepo jutro ustali, dok je bilo hladno još su radili. Nije im bilo bitno sad koliko je baš sati, kamo moraju doći, ono, tipa u 12:05 moram biti ovdje ili 10:30 ovdje, jel? Nego jednostavno su se orijentirali tim zvonjavom crkvenih zvona. To su nekakve predbudilice. Dakle, budilica bi zapravo bio sat koji ima taj neki mehanizam koji je moguće podesiti na unaprijed određeno vrijeme. Znači, mi izaberemo koje je to vrijeme, podesimo taj mehanizam na to vrijeme i onda ono u principu nekakvim zvučnim signalom bi budio ili što god. Je li radijski zapis bio u skladu s vašim očekivanjima? Jeste li bili dobri u predviđanju naslova i teme? Ili je tema i način oblikovanja emisije neočekivana? Provjeri razumijevanje oslušanoga teksta popunjavanjem rečenica u svoju bilježnicu. Što je tema zvučnog zapisa? Tema zvučnog zapisa je budilica. Koliko govornika uočavaš u ovom zapisu? U zapisu uočavamo 3 govornika. Prepoznajemo 2 govornika i jednu. Prepoznajemo 2 muška govornika i jednu ženu. Ulogu budilice mogu preuzeti. Nadopuni. Pjetao, zvona i zornica. Pojam budilice definira koji po redu govornik. Treći, odnosno ženski govornik. Usporedimo govore govornika oslušanog teksta pomoću ovih pitanja. Govore li svi govornici istim jezikom? A govorom? Uočavaš li razliku u govoru 3 govornika u zvučnom zapisu? Po čemu se ti razgovori razlikuju? Možeš li navesti neki primjer? Drugi govornik kaže, nekad bi je bacio kroz prozor. Koji dio rečenice upućuje na to da govornik ne govori standardnim hrvatskim jezikom, odnosno obilježje kojeg narječja prepoznajemo u ovom primjeru? Govornici govore istim jezikom, hrvatskim jezikom, ali se ipak razlikuju u nečemu. Kojim narječjem ti govoriš? Je li tvoj govor sličan govoru sugovornika iz zvučnog zapisa? Kako bi se u tvojem govoru rekla budilica i koristiš li se budilicom? Kako se ti budiš? Tijekom i nakon slušanja sljedećeg dijela radijske emisije, u kojoj radijski voditelj razgovara sa prolaznicima Zagreba na istu temu, izdvoji u svoju bilježnicu glavne ideje u obliku pitanja. Kad se vi budete ujutro? Zavisno, 6 ili 7 sati. A je li to samo od sebe, imate ono uređeni tajming?
Pa nekad samo od sebe zavisno, kako kad. Kad sam umoran, onda me sat mora buditi, a kad nisam umoran, onda se dine samo od sebe. A imate nekakvu pravu poštenu budilicu ili nešto? Ili pa imao jesam, ali sad više nemam. Imao sam jednog kukurijekavca starog i taj je kukurijekao ujutro da bi cijela se zgrada digla, ali eto. Igrom slučaja nekima nije u kući bio po volji pa je završio u komadiću. A da, da, je li bio stvarno zanimljiva kreatura. Dakle, kukuriko bi ko pravi kukurikovac i kad bi se stisnuo, onda bi rekao good morning. A, sve dobro. Da, samo što tako više nema. To je to, to je problem. Pa ima, ima. Sad je i mobitel, jel da, mnogi koriste na mobitelu budilicu. Dugo sam se budio s budilicu, sad upotrebljavam mobitel i koliko da smo imali, da smo ga pojeli. Da. Budilice zapravo nisu uopće komplicirane za popraviti. One imaju vrlo jednostavne mehanizme i to u principu većina urara zna popraviti. Mislim da ovi složeni ručni satovi su puno veći problem. Znači, budilicu nije problem popraviti, s tim da su sad budilice toliko jeftine da ih ljudi uopće ni ne popravljaju. Stare budilice se popravljaju zbog nostalgije, zbog sjećanja. Ima vrlo vrijedne budilice kao što su bile Švice, Inhof, one osmodnevne, znate, ali klasične budilice koje su bile najviše u upotrebi, to su bile one domaće Inse, pa Junkers njemački, pa Kinston njemački, to se naprosto, kako bi se u Zagorju reklo, dodrlo. I to se više ne... Da. Pa su bile one velje talijanske koje su se isto tako uoči Drugog svjetskog rata proizvodile. Najviše je bila zastupljena Insa domaća, ona je bila licenca Junkasa i slava Insa. To je bila licenca ruske slave. Znači, dosta je bilo ruskih slava, jer je bio tada u Jugoslaviji uvoz tih ruskih satova. To su bile izuzetno kvalitetne ure, jer su imale one ešapman kao džepni sat sa rubinima i vrlo kvalitetno napravljeno. Rusima nije bilo bitno koliko košta proizvodnja, nego da pravi dobru budilicu. A ovo su sve bile Junkers i Kinston, to su bile sve ure sa štift gankjela koji su se puno brže trošili ti dijelovi. Pa ja sam zapravo imao Junkanse koji su bili odmah poslije Prvog svjetskog rata i te ure su dugo bile u upotrebi. Čak ja sam počeo učiti dana 68. godine, nekad smo mi kao učenici prvo počeli popravljati vekerice, na njima učiti. I u to doba su još te vekerice na veliko su se, zapravo nekad su ljudi zvali vekerica, ne budilica, jel' da. Te vekerice su, ili kako su Zagorke rekli, vekerica, sa A, vekarica, jel' da. Kaže, pošimerili su mi se cijegari na vekarici, jel' da. Eduknulo na klupak su se cijegari pošimerili. E, tako su dolazili kumice iz Kvaternikovog placa. I, znači, to je bilo Junkers i Kinsel, toga je bilo u moje doba. Onda je bila jedna vrlo popularna putna budilica koja se zvali Taschen, jer je bila u onoj futrolici, ona je Evropa imala naziv, jel, to su isto bile vrlo popularne budilice. Obilježje zagrebačkog govora otkrivat ćemo na pitanjima nastalim tijekom i nakon slušanja radijske emisije. Možda neka od svojih pitanja prepoznaš u mojima. Usporedi govor prvog i trećeg govornika, pripadaju li istom narječju? Izdvoji riječi koje te upućuju na to da prvi govornik nije izvorni kajkavac. Prvi govornik rabi strane riječi. Izdvoji primjer. Kojem jeziku pripadaju te riječi? Imaš li osjećaj da se prvi govornik trudi biti kajkavcem? Po čemu to zaključuješ? Prvi govornik nije izvorni kajkavac jer kaže da ima sat, a kajkavac bi rekao uro. Prvi govornik kaže imao jesam kukurijekavca, a kajkavac bi rekao imel sem kukurikavca ili bi rekao imal sem kukurikavca. Prvi govornik kaže samo što takvog više nema, a kajkavac bi rekao kaj takvoga više nema. U govoru trećega govornika prepoznajemo obilježja kajkavskog narječja na području sintakse i leksika. Analiziramo sada rečenicu. Te vure su dugo bile u upotrebi. Kajkavska sintaksa očituje se u redu riječi, su dugo bile, a kajkavski leksik se očituje u odabiru riječi vure umjesto satovi.
Treći govornik upotrebljava riječi dodrlo, vekerica, bura, cigari, pošemeriti, tašen. Znaš li značenja ovih riječi? U svoju bilježnicu sada navedi standardni leksem koji možemo pridružiti ovim hajkovskim riječima. Provjerimo zajedno. Dodrti se na kajkavskom znači istrošiti se, a vekerica i vekarica označavaju budilicu. Vura je sat, dok su cigari, cajgari kazaljke na satu. Pošemeriti se je pomaknuti se, poremetiti, a tašen je torba. Analizirajmo sada govor ženske osobe u zvučnom zapisu, i to odgovarajući na postavljena pitanja. Govori li ženska osoba hrvatskim standardnim jezikom ili možda odstupa od standardne norme? Možeš li izdvojiti koji primjer odstupanja u pravogovornoj normi koja se odnosi na pravilnu akcentuaciju? Ženska osoba ne odstupa od standarda u uporabi leksika, ali u uporabi naglasnog sustava odstupa. Ne naglašava prema normi standardnog jezika, već se približava kajkavskom. Netočno naglašava riječi popraviti, koriste. Pozorno prati sljedeći slušni tekst iz radijske emisije Dobri duh Zagreba kako bi nakon slušanja oblikovao sažetak svojim riječima, a nove informacije primijenio u novom zadatku. Točno u 4 sata se svako jutro dižemo, 4.10 krenem, dok se bavim higijenu, krenem svaki dan u 4 sata i to, naravno, to mi kasno. Ali neću se ranije dizati jer jednostavno popizdiš više. Samo sebe je budilica? Ne, budilica, imam čuku, navijem se, uro nemaš kaj. Ono, najgore mi je sad, ja gledam tekme, ovo, ono, gledaj, jebi ga. Nema to, jesi ti gledao tekmu do 1 sat u noći ili nisi gledao ova uvijek u isto vrijeme. A još kaj najgore, znaš kaj me jebe, ne mi šurovat ovaj prebačaj, kad ide to, kad vrijeme to pomakne, znaš, ovi 6, e to me ubije, veli, veli ljudi 7 dana ti treba, 8 dana da se organizam privikne malo na to. Znaš kaj, ja meni mjesec dana, meni još uvijek zuji i ne štimam i to, prerano se dižem. Jel kužiš, 4 sata se dižem, ali to je u stvari 3 onih, kužiš, to je u 3 onih jebote, ne mogu, kužiš, ubije me to. A najinteresantnije voje, slušaj, kad dođu trešnje. Da bi dobio dobru trešnju, moraš biti u 2 sata na zelenoj. U 2 sata moraš biti na zelenoj. Ili prevedeno na ludi hrvatski, u 1 u noći se moraš dignuti da bi došao u 2 sata na zeleno da uvatiš to kaj trebaš uvatiš. A reci, to budilica ludo udara? Ne, navikne se organizam da se mi razmijemo. I s jedne strane, a s druge strane, ti si po takvim... Pa nije to, stres, a možda je stres, ne znam šta je. Po takvim psihološkim opterećenjem, znači ona prvi put kad tup napravi, ja se probudim. I nije problem se meni probuditi, znaš kaj mi je problem? Fizika, treba se dio, stari moj. Kad ja se dižem ko znaš kak se dižem? Lepo ti se dižem, pa prvo noge spustim. Ko dedek, ne, prvo noge, onda kičmu zravno i tek onda počnem kretati da mogu uopće funkcionirati. Ne, nemaš te to. Na temelju vlastitoga sažetka, oblikovanoga svojim riječima, sada možemo popuniti ovu tablicu. U tablicu treba zapisati primjere za kajkavski leksik, purgerski leksik, poštapalice i vulgarizme. Po potrebi zaustavi video lekciju kako bi riješio zadatak. Provjerimo zajedno. Primjeri za kajkavski leksik su da se razmemo, kaj je najgore, dedek. Primjeri purgerskog leksika su čuka, tekma, stari moj. Zujmi. Od poštapalica mogli smo zapisati, kužiš, ovo ono, nemaš kaj. A primjeri vulgarizama zajedno s poštapalicama pripadaju zagrebačkom razgovornom stilu. Na temelju slušanja različitih dijelova radijske emisije Dobri duh Zagreba, u bilježnicu zapiši sada svoj zaključak. U pisanju zaključka neka te vode ova pitanja. Je li Zagreb kajkavski grad? Govore li svi njegovi stanovnici kajkavski narječaj? Po potrebi poslušaj emisiju cijelosti na navedenoj poveznici. Želiš li dalje istraživati govor Zagreba i otkrivati je li Zagreb uistinu kajkavski grad? Na navedenoj poveznici poslušaj kontaktnu radijsku emisiju Moj Firtl, neizdrživo prometna ulica u Vrapču.
Tijekom slušanja analiziraj govor sudionika radijske emisije na isti način kao što smo analizirali govor govornika emisije Dobri duh Zagreba. Za uspješnu analizu govora u radijskoj emisiji Moj Firto treba uočiti obilježja kajkavskoga narječja na području leksika, sintakse, akcentuacije i morfologije. Svako obilježje možeš uočiti, djelomično uočiti ili ne uočiti. Odaberi znak kojim ćeš zabilježiti uspješnost uočavanja obilježja kajkavskoga narječja. Hvala ti na pažnji. Doviđenja.